Mi na terenu imamo klasičnu zamjenu teza. Netko želi vještački prikazati kako smo mi iz Narodne stranke Radom za boljitak krivi za pojedine stvari. A ja ću vas pitati sad, je li bila Narodna stranka Radom za boljitak tu kad su opustošili impregnaciju? Je li bila tu kad su izvlačili ogromne novce iz Vitezita i danas dan to rade? Je li Karolina bila tu i boljitak kad nam je netko prodao vodu? Zašto mi danas imamo grad iscijepanih drva? Zašto nemamo kotlovnice? Zato što nam je to netko napravio, a mi smo krivi za to. Mi smo dopustili da netko upravlja nama i našim životima. I još nam se servira priča kako se tobože ne može ništa uraditi. Kako neki nisu ravnopravni. A gdje je taj prijedlog o ravnopravnosti? Kad je prijedlog pušten u parlamentarnu proceduru? Ne brane se nacionalni vitalni interesi tako što se u režimskim medijima govori o tome. Boljitak ima prijedlog o ukidanju kantona, o ukidanju globalne administracije i ustavnih promjena koji jamče ravnopravnost svim narodima. Samo zlobnici to ne žele podržati. Mi smo ga uputili u parlamentarnu proceduru, ali on nije podržan. A mi ćemo ga, ako Bog da, opet uputiti u parlamentarnu proceduru. Ja se nadam da ćemo tada imati dovoljno ruku. A to ćemo samo imati ukoliko nam i vi pomognete.